Pa naglašavali smo ovaj tjedan i prošli kako moramo poraditi na otvaranju tranzicije i da dobijemo neke lagane poene jer nam nasušno treba toga. Kroz cijelu sezonu nismo nekako uspjeli ostvariti to što nas je krasilo zadnje 2 godine i mislim da svi moramo biti sretni večeras s tim koliko smo postigli iz tog trčanja. Ličili smo nekako na ono što smo igrali ove zadnje 2 sezone, puno laganih poena, dobra obrana nakon skoka. Mislim da nam je to jedan razlog za optimizam u sljedeći period i to je to. Mislim da smo odigrali i generalno dobru utakmicu, dobru obranu u većem dijelu susreta i to je to. Sljedeće 3 utakmice gostovanja, prva već u nedjelju. Da, pa mislim, ni sada ne priča Podsak, ajde mega prva, bit će, oni igraju stvarno isto brzo, fizički, neće biti nimalo lagana utakmica, nikad nije, ali mislim da mi sa ovim kako prikazujemo igru u zadnje vrijeme, mislim da imamo se čemu nadati da držimo ovaj ritam, da i vidjet ćemo što će biti. Hvala.